Za sada nam je poznato da riječ tri pilota. Ono što očekujemo da započne uskoro, to je sama istraga koja će dati određene detalje na koji način je došlo do ovoga. Riječ je ovdje o jednoj najmodernijih oprava koja nam je poznato, koja bi trebala dati jasne odgovore pitanja što se točno dogodilo. Sućut obiteljima stradalih pilota, njihovim kolegama i sućut svim pripadnicima oružanih snaga Mađarske. Ovaj nesretni događaj zbio se u tijeku obučni događaj, kako ga piloti zovu, obuka u planinskom letenju. Dio je programa obuke u sklopu Međunarodnog centra za obuku kako pilota, tako i specijalnih snaga. Nešto događaja izrazio bih sućut obiteljima poginulih zrakoplovaca i našoj braći po oružju, pripadnicima Mađarskog ratnog zrakoplovstva i njihovom zapovjedniku. Tragičan događaj, neželjeni događaj, prioritetno ćemo rješavati pitanja vezano uz njihove obitelji i pripadnike ratnog zrakoplovstva Mađarske koji su ovdje, a dalje će istraga pokazati sve vezano uz posredne i neposredne uzroke. Na prvom mjestu izrazio bih sućut svim kolegama iz Mađarske područja snaga na gubitku tri njihova djelatnika i na ovom nesretnom događaju. Izrazio bih sućut u njihovim obiteljima, suprugu i djeci, jer u ovom momentu najvjerojatnije nije nema više. Tako da svi mi trebamo iskazati poštovanje prema njima. Nažalost, desio se događaj koji se desio. U ovom momentu mi ćemo gledati sa strane Međunarodnog središta za obuku specijalnih zračnih snaga da pružimo svu moguću potporu kolegama koji su tu i normalno da nam stavimo njihovim obiteljima.